Mnoštvo Rogozničana čije su kuće na listi za rušenje, kao i mnogobrojni građani, okupili su se spontano na ulazu u Primošten te u mirnom prosvjedu čekali mogući nailazak predsjednika Mesića i premijera Sanadera. Ovi očajni ljudi imali su želju čelnicima države osobno uputiti zahtjev za prekid rušenja njihovih objekata. Kako nikog nisu dočekali, ovaj portal preuzima obvezu da njihove vapaje prenese predsjedniku Mesiću i premijeru Sanaderu, a ujedno pozivamo i sve vas da pišete premijeru i predsjedniku, te ih pozovete da na ovom portalu pogledaju patnje ovih običnih ljudi danas, a već sutra možda i vaše. Što očekujete od ovoga prosvjeda? Šta očekujemo? Očekujemo da bar neko vidi, da bar neko nešto napravi, ali izgleda da u stvari mi cijelo vrijeme želimo dokazati da nismo jedini zločinci kakvi nas se prikazuju u ovoj državi. Ispada da je ovo jedini zločin koji ne zastarijeva. Sagraditi kuću u ovoj državi jedini zločin koji ne zastarijeva. Možeš ubiti, možeš silovati, možeš šta god da ćeš raditi, sve za svako zlodjelo može predsjednik pomilovati svakoga. Abolicija postoji za svakoga, a ovdje zastara nema. Kuća 30 i više godina jednostavno postaju meta bagera i kome to ne znam, jednostavno. Zašto i kako to, niko od nas ne zna. Dobio sam rješenje 2 puta, 2004. i zaustavio sam i nisam dalje ništa gradio. Kako sam započeo, tako sam stao. Dobio sam prije par dana, 7-8 dana, rješenje o rušenju. Šta mogu? Prihvaćam sve, ali sam žalostan na način. Postupali smo kako su nas napućivali vlast Šibenske Rogoznice, ljudi koji su tada vladali, znate ih jako dobro. Imate njihova imena, prezimena, gradite šta više, napravite šta više, dobit ćete struju, dobit ćete vodu, daćete 1000 maraka protuvrijednost u kunama za infrastrukturu mista. Sve smo dali, sve smo uložili, sve smo napravili. Dobili smo rješenje za rušenje. Žalosno, bespravna država. Ovdje imamo i predsjednika udruge Rogozničana, međutim vi ste u Primoštenu. Ja dajem podršku svim ljudima da se pokuša nekako urazumjeti sve od vrha do dna, da se iznađu neki modus, da se stane s ovim rušenjem više, da se sagleda ova situacija, da nismo mi jedini isključivi krivci. Mislite li da će imati efekta ovo? Pa ja mislim ipak da će nas neko vidjeti, da će primijetiti da postoje tu neki ljudi koji su obespravljeni bez ikakvih prava. Hoćete gdje se nalazi vaš objekt? U Zlatoglavu. I prije koliko ste vi nju napravili? Ima 28 godina. I ja i žena ništa nemamo nego to. U Splitu ništa nemamo. U Šibeniku ništa nemamo. I sad je došlo rušiti kuću. Vidim ovdje ste u prosvjedu, ali sa cvijećem u ruci. Radi čega? Da gospodinu predsjedniku bacim cvijeće i da mu kažem da je dosta plača hrvatskoga naroda. Da poduzme nešto i da kuće ostanu. Moj se objekat nalazi u Zlatoglavu na rubu urbanističkog plana iz 78. godine, 12 metara od crte. Mislite da se to nije moglo nikako administrativno uklopiti u novu prostornu plansku dokumentaciju? 100 puta se moglo, samo se nije imalo dobre volje. Zamislite od 78. pa do danas da nikakav novi plan nije usvojen. Što vi očekujete uopće na ovom prosvjedu? Očekujem danas vrlo loše. Ako imam 45 godina radnog staža, 65 godina života, to mi je jedini boravak, sami to sruše, ne očekujem ništa. Kad biste imali priliku prenijeti neko pitanje ili poruku predsjedniku Mesiću, što biste mu rekli? Kažete sada. Ima li on mogućnost da ovo zaustavi? Eto, samo to. Što biste poručili premijeru hrvatske vlade? Sve je u njegovim rukama. On može zaustaviti večeras, danas, sutra, preksutra, kad god hoće, on to može zaustaviti. I volio bi da zaustavi to i ispita pravdu i krivdu. Mi koji smo branili ovu državu, stvarali ovu državu, ja sam jedan od dragovoljaca Domovinskog rata, posjedio svoju spomenicu 90. 92. i znak prosvjeda
za ovo sve što se događa gdje smo obespravljeni, došli smo u poziciju obespravljenih ljudi, gotovo ljudi na rubu života koji nemaju više pravo ni na život. Ja sam najavio da ću znak prosvjeda, ako se ovo ludilo ne zaustavi, javno spaliti svoju spomenicu. Jer ovo nije ono zašto se Ante Jurić išao boriti. Ovo nije država koju smo željeli. Mi smo željeli pravnu državu koja će biti jednaka za sve građane njene, ali ovdje ima onih koji nisu jednaki prema zakonu. Mi smo u cijelosti obespravljeni, mi smo dovedeni u situaciju da su postojeći planovi koji su bili bačeni u vodu i da nas se danas proziva bespravnim graditeljima. To nije istina, to nije točno. Mi smo obespravljeni graditelji, jer rušiti kuće, to znači rješavati posljedicu, a mi tražimo da se riješe uzroci. A uzroci ovog stanja ja mogu meritorno kazati da su nerad, nered i korupcija u državnim službama. Počev od razine lokalne samouprave pa naviše. Imate priliku uputiti poruku direktno predsjedniku vlade i predsjedniku države. Kakvu poruku njemu? Ja bih poručio i predsjedniku vlade i predsjedniku države, zamolio ih zapravo da zaustave ovo ludilo koje se događa dok se ne utvrdi pravo i pravno stanje stvari u Rogoznici. Nader ovuda proći neće, ali ja vjerujem da će naši zahtjevi, koji su zaista bili dostojanstveni, tihi, pristojni, mirni, još jedan put vam se zahvaljujem što smo zaista tako to odradili. Ako ima imalo političke mudrosti, a ja još uvijek vjerujem da je ima, da će preispitati ovo sve skupa, jer zaista naša sudbina je u njegovim rukama. I gospodine premijer, gospodine Ivo Sanader, preispitajte, molim vas, našu situaciju. Zaustavite ovo, pa ako i nakon svega toga dođete do zaključka da smo zaista divljaci koji se ne mogu uklopiti u prostor, dignit ćemo vas spomenik, veličat ćemo vas i reći ćemo u redu, priznajemo, pogriješili smo i rušiti se mora. Većina je od nas ubijeđena da nismo bespravni divljaci, nego da smo bespravljeni ljudi, žrtve tromog sustava u kojem živimo. Mi smo tu više od 20 godina, neki ljudi skoro i 30. Molim vas još jedan put, preispitajte situaciju i donesite razumnu odluku, ne unesrećujte svoje ljude. 500.000 bespravnih graditelja puta 4 je 2 milijuna ljudi. Pa zar vam je namjera da 2 milijuna nesretnika stvorite u ovoj našoj lijepoj domovini?